Donji Kraljevec, stadion Millennium. Smješten 20 km istočno od Čakovca i svega 10 km od granice s Mađarskom, već 12 godina najveći je centar hrvatskog speedwaya. Do sada na njemu je održano 60 natjecanja, a utrka prvenstva Hrvatske, Slovenije i Mađarske, koja je održana 1. travnja, otvorila je novu speedway sezonu. Je, 61. utrka na ovom stadionu od onog trenutka kad smo ga napravili onog dana i moram vam reći, tako brzo je prošlo, uvijek uz neke male izmjene i to, ali u svakom slučaju, evo, lijepo zadovoljstvo, vrijeme za uživanje. Pa radi se o državnom prvenstvu Hrvatske i Slovenije i Mađarske, ali tu su nam se pridružili još vozači iz Njemačke, Češke i Italije. Nemamo dovoljno ni jedni, ni drugi, ni treći vozača, ali onda se ovako, evo, skupimo svi zajedno. Tu su neka imena, malo bolji vozači, recimo iz Češke, Jozef Franc koji je kandidat Grand Prix Wild Card za Prag, pa tu imamo Italijane. Slovenci se bore, troje Slovenaca, a naš Jura, eto, ovo mu je generalna proba za sljedeću utrku koju imamo, to su kvalifikacije za europsko prvenstvo i to je dosta važno i zato se, evo, očekujemo od njega maksimum danas. Jurica Pavlic bez sumnje je bio glavna zvijezda ovog natjecanja, kako zbog renomea, tako i zbog činjenice da je stadion Millennium njegov dom. Pa ovoga, zimski period, ovoga, fizički, dobro prošao, motore smo pripremili. Evo ga, prva službena utrka i danas se pokazalo, ovoga, da li smo sve dobro radili. Mislim, naravno, prva utrka, svi vozači željni pobjede, tako da mislim da bude i napeto na stazi. Pa Jurica je u izvanrednoj formi, motori su posloženi, njemu sezona počinje. U svakom slučaju ja mislim da mora biti među vodećima, on je i spreman za to napraviti. Sigurno bude borbeno, sigurno budu ovoga dečki se borili do kraja. A ja mislim da imam, zapravo znam da imam više želja za pobjedu od svih drugih, tako da ovoga, dam mu sve od sebe, da uživam, da uživa publika i rezultat mislim da bude var. Ja, danas je prva dirka u sezoni, svi smo mali na trnih, mislim, presenečenje, bomo videli kako bo, ampak ja, upam da se bomo dobro odpelali, pa da dobro začnemo sezonu. Ova utrka bila je posebno važna za trojicu Slovenaca, Ivačića, Škorju i Štojsa, kojima je ulog bio vrlo velik. Današnja in tekma jutri v Krškem odločak dobil wild card povabilo za Grand Prix v Krškem, ki je 29. aprila. Tako da ja, se bo treba pač najbolj za to potruditi, pa kdaj bomo videli. Če bo tako ko lani, pa mislim, da imam dobre šanse, ampak la, lahko pride pa kje vmes, pa ko nikoli ne pričakuješ in ne veš, tako da pustimo se presenetiti. Organizirati ovakvu priredbu nije nimalo jednostavno i potrebno je imati uigranu ekipu koja brine da sve prođe kako treba. Puno je ljudi uključeno, ja ne mogu nikoga posebno izdvojiti, ali svima moram se zahvaliti za podršku. Motosportovi znamo i sami da financijski jako puno koštaju i da treba puno uloženog novca, da ne govorim koliko vremena, truda u organizaciji. U svakom slučaju spomenuo bi ovaj mladi tim djevojaka i dečki koji delaju organizaciji, koji to naprave besprijekorno. Svi svaki imamo svoj dio posla da to sve funkcionira maksimalno dobro, na zadovoljstvo prvenstveno vozača, a onda publike i svih nas koji onda sretni idemo doma sa speedway utrke. Utrka prvenstva Hrvatske, Slovenije i Mađarske bila je izvrsna provjera za domaćine uoči mnogo veće priredbe koja će sljedećeg mjeseca u Hrvatsku dovesti velika speedway imena. 20. maja imamo utrku Challenge, to je uvjerljivo najjača utrka ove godine na tome stadionu, a i u Hrvatskoj sigurno. Dolaze najbolji vozači svijeta, a nama je cilj da se Jurica plasira u Challenge, dakle da se kvalificira da bude redoviti član europskog prvenstva. To nam je jedno od važnijih prvenstava ove godine, zato je mali pritisak na njega, ali eto, domaći stadion, domaća staza, a i nama kojima Svjetska i Europska federacija daju takvo povjerenje, jer smo se pokazali kao odlični organizatori da zbilja takve manifestacije odradimo savršeno. Cilj je već ostaviti za sebe, ali svakako visoki. Dali bomo sve od sebe iz te male sportske speedway sredine da napravimo veliki rezultat. Gledatelji željni speedwaya i utrkivanja 1. travnja lijepo su ispunili glavnu tribinu stadiona u Donjem Kraljevcu, a vozači su im se odužili vrlo zanimljivim natjecanjem. 16 vozača plus 2 rezerve, dakle svi vozači 5 puta izađu van i svaki vozač sa svakim se mora pomjeriti i uvijek na drugoj poziciji.
Dakle, ono, najpoštenije od svega. Prvi koji prođe kroz cilj ima 3 boda, drugi 2, treći 1, četvrti ostaje bez bodova. U tih 20 vožnji najviše su pokazali Jurica Pavlic i Čeh Jozef Franc. Skupili su po 14 bodova, a prvi je nominalno bio češki vozač jer je bio ispred Jurice u međusobnom okršaju. Dodajmo da je cijelo natjecanje prošlo bez ikakvih poteškoća, uz tek jednu nesreću koja srećom nije ostavila posljedice na vozače. Evo, rado svi, valjda i publike i nas koji smo organizatori, nije bilo nikakvih većih incidenata, staza je bila u izvanrednom stanju, osigurava sigurnost, a i vidite sami zračni jastuci isto doprinose tome i mi se držimo toga i to je trend, milijone ulažemo u vozače, a da se nešto desi ne bi si mogli to dozvoliti. No. Pavlic i Franc zaradili su izravni plasman u završnu vožnju, dok su mjesto u finalu kroz Last Chance utrku tražili Slovenci Ivačić i Škorja, Mađar Tabaka i Čeh Hajek. U toj utrci pobjedio je Tabaka, Hajek je bio drugi, dok slovenski predstavnici nisu uspjeli izboriti plasman u finalnu vožnju natjecanja. Jurica je za finale odabrao plavu startnu poziciju, a objasnio nam je i zašto. Pa gledao sam ovu zadnju šansu koju su vozili, dečki iz plave pozicije je dobro od starta i tako sam se odlučio i ja. Jedno kaj me iznenadilo bilo je bolje, mi to zovemo grif, znači bolje start lovio nego sam planirao. Malo nam je Jura još adrenalina nabil sa ovom dodatnom vožnjom, treći je od starta, probijao se na drugo mjesto, sa drugoga mjesta pratio je, tako reći, zadnji kotač i svaku grešku je lovio. Taj start nije bilo planiran taki, loše sam od starta, ali ovoga vožnja je ispala dobro, tehnički sam dobro odvozio, kaj mi se samopouzdanje daje, znači da u vožnji se znamo isto dobro voziti i boriti. Još k tomu, gledatelji su imali priliku vidjeti jednu dobru borbu, nadam se, i mislim da ova pobjeda još mi je slađa nego da je od početka išlo sve dobro. Domaća staza, dobro poznaje stazu, borbeni je, u dobroj formi je i mislim da je napravio ono što smo i očekivali od njega i prije same utrke, što smo si željeli. Stvarno, zahvaljujem se svima koji su došli, nadam se da nisam iznevjerio vožnjama i nadam se da se budemo vidjeli i sljedeći put. Franc se morao zadovoljiti drugim, Tabaka trećim mjestom, dok na postolju nije bilo mjesta za Hajeka. I tried to be all over the place, you know, on the track and wasn't really good plan and I was fighting with myself on my bike and that's why I lose. Well, for this season it's the first meeting, I'm very happy I came here, you know, to have a good meeting with the guys, and I have to congratulate to Jurica. I tried my best to little bit fight with him, but you know, the best win, so he is the winner, and I'm must be happy for second place. So also good practice for me and get maybe to the good form. Oh, I love this track every time, very perfect the track, and you know, just no start the season, and it's very important that everybody do the meeting in safety and just find the last year form. So it was everything perfect. So I want to say thank you the Pavlic family. I'm the third, I get a cup, so I'm happy. When I made the start and I was the second in the final, I was very happy, but after I do a little bit mistake and Euro was very, very fast and passed me. And after I just try to keep the distance and save the third place. So it's not bad result. I hope next time we'll be a little bit better. Prvo natjecanje sezone prošlo je u najboljem redu, a misli obitelji Pavlic i cijelog Speedway kluba Unija sada su već okrenute sljedećoj priredbi. 20. svibnja na stadion Millennium stižu najveći majstori ovog sporta. To je krema, bi rekli, ovog sporta. Europskoj razini su dosta podigli, tako da vozači budu došli kroz četvrtfinala i polufinala, znači ona, samo najbolji vozači. Ako je danas bila zanimljiva utrka, ova bude još jedan puta više zanimljivija, tako da pozivam svi ljubitelje i gledatelje ovoga sporta da dođe od 25. na utrku na Millennium, sigurno se ne budu iznevjerili.